A da se dotaknem i aktualne afere, jer te dvije teme su se sada očito vrlo jako povezale i ispreplele. Imamo situaciju da Plenković je jučer branio jednostavno nebranjivo. Dakle, nitko normalan u ovoj državi ne može braniti to što Plenković je brani. Ali, dakle, zadnji argument koji je Plenković jučer iznio je da kroz sve te poruke koje su izašle, da on tu ne vidi problem jer nije bilo nikakvog pogodovanja. Pa čak i ta zadnja travka za koju se Plenković držao da ne padne u provaliju je jučer popustila. Jer nedugo nakon toga su izašle još poruke gdje se zapravo vidi da čak i to nije točno. Dakle, ne postoji više niti jedan i najmanji argument, ma kako nategnut bio, koji vladajući imaju da se Turudića izglasa za glavnog državnog odvjetnika. I zato još jednom pozivamo vladajuće da od toga odustanu. A pozivamo njihove većinske koalicijske partnere da jednostavno pronađu kralježnicu gdje god da su ju izgubili, da pokažu da stvarno brane demokratske institucije i da ne glasaju za takav prijedlog ukoliko HDZ nastavi s njim na glasanje. Kao što sam već jednom rekao, maske očito padaju. Ako bilo kome od građana još uvijek nije jasno tko je tko, sada ćemo do kraja vidjeti i tko je Plenković, i kakav je Ustavni sud, i kakvi su liberali u vladajućoj većini, i kakvi su njihovi manjinski partneri. Hvala, ako imate pitanja. Što mislite zašto premijer tako brani Ivana Turudića, da bi jučer izgovorio dosta nevjerojatne stvari, od toga da nije lagao, nego je bio reduciran u izričaju, da u to ništa nije važno, da se ne radi o pitanju etike, morala, nego političkim interesima, nečijima, zbog čega se njega želi diskreditirati. Zašto mislite da tako čvrsto stoji za njega? Pa više, dakle, ne postoji apsolutno niti jedan razlog koji bi to objasnio, osim toga da Plenković stvarno želi staviti šapu na tu instituciju i želi na taj način preuzeti potpunu kontrolu nad državnim odvjetništvom. Dakle, više, nakon svega ovog, evo, jednostavno ne postoji niti jedan drugi razlog, jer nema više niti jedan argument kojim se to više može braniti. Pa, jučer sam baš ovdje dobio pitanje zašto Plenković šuti. Tada sam rekao vjerojatno se boji još izaći van jer ne zna koliko toga će još nakon toga izaći. Upravo mu se to i dogodilo. I mislim da su oni svjesni da im to jako šteti. Dakle, ova afera nije identična kao i sve druge. Ova afera se poklopila zajedno sa Lex AP-om kojeg uporno guraju da bi se baš ovakve afere spriječile. Ovo je, dakle, direktan napad na institucije države i mislim da su građani vrlo svjesni, pa čak i oni koji su se nečkali bi za HDZ ne bi, ako su mi takvi teško objašnjivi, ali ima ih. Siguran sam da oni sada neće za HDZ, siguran sam da jedan dio koji bi možda i glasu će ostati doma i siguran sam da će zapravo njima narušiti podršku među građanima, ma što ankete rekle.